ljetna večer na zemlju pade, po nebu zvijezda blistati stade. Između zvijezda mjesec se šeće i bljeskom svojim posipa cvijeće. Nebesa trepte u moru sjaja, zemlja izlaže sliku od raja. Ko izarosne proljetne kiše, sve nekim svježim životom diše. Sve nešto šapče tiho i veli, sve nešto tajno traži i želi. Sve nešto rado gleda i sluša, sve nešto novo saznati kuša. Jer tako divne proljetne noći vidjele nisu ničije oči, dok se na jednom otvore vrata, u ruci držeš čašu od zlata. Urija jedna dođe i stade i sretnoj majci čašu dodade. To vam je čaša šerbeta bila, sarajskog vrela, sa selce bila. Kad popi čašu blažena mati, iz njene kuće započe sjati svijetlo poput božanskog nura, kako nosjaše na Sinaj Tura. U tome čašu